Turistička sezona je pred vratima. S nestrpljenjem je očekuju i privatni iznajmljivači. Na forumu obiteljskog smještaja u Vodicama okupile se njih 110 iz Šibensko-kninske županije. Iza gospođe Svetinke 10 je godina bavljenja turizmom. Kaže, tajna njezina uspjeha je u osmijehu. Jer, na primjer, kad meni dođu gosti, ja sam nekad i neraspoložena i nekako, nekad me i glava boli i svašta, ali moraš to sve prebaciti i da ti bude, mislim, ono, kao da si najsretniji kad vidiš gosta. A 65% gosti u Šibensko-kninskoj županiji bira obiteljski smještaj. I iznajmljivači su složni. Oni su zadovoljni tek kad su im i gosti zadovoljni. Mi kao domaćini moramo učiniti sve da gost bude zadovoljan, da nadmašimo njegova očekivanja, jer je to zapravo jamstvo da će nam i drugi gosti dolaziti nakon njega. No, jedna od bitnijih stavki je i marketinška prezentacija smještaja, da gosta i u Hrvatskoj čeka ono što vidi na internetu. O, pa to je prvo. To im je prvo, međutim oni su svaki put oduševljeni jer fotografiju imaju recimo od prošle godine, a svaku narednu godinu imamo nešto novo. Šibensko-kninskim iznajmljivačima pak nudi se besplatna promocija u okviru projekta Like Home, odnosno oznake kvalitete smještaja. Za sad bilježio preko 130 članova u osnovnom klubu kvalitete i te desetak članova u podbrendovima, bilo da su City, Rural, Bike ili Luxury. Prijaviti se, kaže, mogu svi koji ispunjavaju uvjete i to u sljedećih mjesec dana. A kakva nas sezona čeka, još je prerano govoriti, iako teško da nam se smiješe novi rekordi. No, svakako očekujemo, naravno s obzirom i na neke druge parametre koji su trenutno svima jasni i vidljivi, da će se sezona vrlo izvjesno realizirati na nekakvoj prošlogodišnjoj razini. No, ono što je sigurno, veliki dio posla će kao i svih proteklih sezona odraditi vlasnici obiteljskog smještaja.